Mislim, ovo je situacija kao i uvijek, a to je situacija u kojoj premijeru i vladi cijeloj mjere ne dizajniraju stručnjaci na temelju objektivnih podataka, a? Nego PR stručnjaci i glasnogovornik vlade. A? Jer pazite, prvo, kako su odabrali točno baš tih 30 proizvoda? Jesu li imali podatke o nabavnim cijenama? A? Jesu li imali podatke o maržama na tim proizvodima u zadnjih godinu dana? Je li oni znaju da točno baš tih 30 proizvoda je ono što čini najznačajniji ili najveći dio potrošačke košarice za nisko dohodovno kućanstvo? Možda je, a možda i nije. Jer podatke nemaju. I dakle, zato kažem, meni je ta prezentacija jučer izgledala ko evo, veliki mađioničar, dosta nespretan zapravo, vodi u muzeju iluzija nekakvu predstavu. Jer je činjenica da najavljuje pojeftinjenje 1000 proizvoda, na kraju zamrzava 30. Mađioničar najavljuje da je on banke, pazite sad ovo, da on banke natjero da povise kamatne stope na štednju. Dakle, nekoliko dana prije u svom međunarodnom tisku, sad ne znam da li domaćem, ali svakako međunarodnom, je bilo da matice banaka, koje mi imamo u Hrvatskoj, dakle najvećih od, bilo od PBZ-a ili ZABE, su već dižu kamatne stope na štednju diljem cijele Europe. I onda on pozove njih, jel, frajer, pozove njih kao da razgovara s njima o povišenju, oni kažu valjda, pa je, to već ide, a on kaže, ha dobro, ide, ali sad će tek ići, jel. Pa mislim, pa to je majstor iluzija. I tako se rade i mjere. I to je ono što je problematično. Niti su ciljene, niti kad zamrzavaš proizvode, znaš da li će možda utjecati na nestašicu, imali smo to, ili da li postoje neki drugi instrumenti, neke druge politike koje bi možda zadržale tu cijenu proizvoda, ali da ih ne moraš nužno zamrzavati da ne dođe do nestašice. Jer to mene, evo, mene to smeta u cijelom ovom pristupu. Imamo inflaciju već koliko 2 godine. Pa da smo na vrijeme počeli sa time, da smo rekli, aha, snizali smo PDV, gle, ovi nisu snizali cijene. Ajmo nešto napraviti, zašto se ponašaju netržično? Ajmo nešto napraviti. Već sad bi imali rezultate. Ali nismo. Jer on ide na ljepljenje flastera. Zašto? Jer je pred izbore, ima povećani proračun, puni se naravno od strane građana koji plaćaju veće cijene i onda on dijeli kome misli da treba dijeliti. A kako komentirate njegovu izjavu?